državnih tajnika iz Domovinskog pokreta bit će 8 plus 1, dakle 9. To isto dogovoreno sutra, pardon, imamo još neke konzultacije sa kolegama koje su u drugim strankama naše parlamentarne većine. Očekujem da ćemo se i tu dogovoriti, popuniti te timove i dalje nastaviti aktivnosti. Osvrnuli smo se i na ključne međunarodne događaje. Kolege su nas izvijestile o sastanku na vrhu NATO-a u Washingtonu, gdje su bili ministri vanjskih poslova, ministar obrane, predsjednik Hrvatskog sabora sa izaslanstvom. Također smo razgovarali i o atentatu i pokušaju ubojstva bivšeg predsjednika i predsjedničkog kandidata Donalda Trumpa, snažno osudili na sastanku taj pokušaj ubojstva i uopće veliku količinu nasilja, političkog nasilja koja se zbiva nažalost u mnogim državama, evo Sjedinjenim Američkim Državama se to manifestiralo i na ovaj način.